Pojavila se žalosna gospa u Međugorju. Poslala je uznemirujuću poruku. Plačem. Evo silovite poruke iz Međugorja od 28. siječnja 1987. kada se kraljica Mira po riječima vidioca pojavila žalosna. Uputila je ovu poruku svoj djeci diljem svijeta. Gospa nam govori: draga moja djeco, došla sam k vama da vas dovedem do čistoće duše, a time i prema Bogu. Ali kako ste me dočekali? Isprva bez vjere, sa strahom i nepovjerenjem prema onima koji sam odabrala. Tad me većina vas primila u svoje srce i počela provoditi moje majčinske zahtjeve u djelo. Ali nažalost ovo nije dugo trajalo. Kamo god ja idem i moj sin sa mnom, tamo mi se pridruži i Satona. Bez da ste toga bili svjesni, dopustili ste mu da vas preuzme, da dominira vama. Ponekad shvatite da neka vaša gesta nije od Boga dopuštena, ali brzo ugušite taj osjećaj. Ne dajte se, djeco moja. Obriši mi suze s lica koje lijem gledajući što radiš. Odvojite vrijeme da se približite Bogu u crkvi. Dođi u kuću svog oca. Nađite vremena da se okupite kao obitelj. Isprosite milost od Boga. Sjetite se svojih pokojnih. Razveselite ih misnim slavljem. Ne gledajte s prezirom siromaha koji vas moli za koricu kruha. Nemoj ga izbaciti s vašeg punog stola. Pomozi mu, pa čite bi Bog pomoći. Možda se ispuni blagoslov koji ti siromak daje u zahvalu. Možda ga Bog sluša. Vi ste, djeco moja, sve ovo zaboravili. A to me je pridonio i Satona. Ne daj se. Molite sa mnom. Nemojte se zavaravati misleći ja sam dobar. Ali brat koji je pored mene je bezredan. Ne biste bili u pravu. Ja te, kao i tvoja majka, volim i zato te opominjem. Ima tu tajni, djeco moja. Ne znate što je, ali kad saznate, bit će kasno. Vratite se molitvi. Ništa nije važnije od toga. Volila bi da mi Gospodin dopusti da barem djelomično razjasnim tajne, ali već ima previše milosti koje vam nudi. Razmislite koliko mu dajete. Kad ste se zadnji put odrekli nečega za Gospodina? Ne želim te dalje grditi. Isto toga želim te još jednom pozvati na molitvu, na post, na pokoru. Ako postom želiš dobiti milost od Boga, neka nitko ne zna da postiš. Ako darom siromahu želiš dobiti milost od Boga, neka to ne zna nitko osim tebe i Gospodina. Poslušajte me, djeco moja, i molitvom razmišljajte o svim mojim pozivima. Ova prekrasna gospodina poruka neka nam bude na duhovnu korist i poticaj da sve u vjeru živimo u djelima. Vjera je molitva, vjera je govor koji govorimo nakon molitve. Vjera je da ne kukamo, da svim govorom govorimo život, Božje obećanja za naš život, Božju riječ. Kad iznesemo negativnu situaciju, uvijek zaključimo s pozitivnom. Bog je dobar. Predala sam mu tu ruke. Biće dobro. Mora biti dobro. Jer Bog kojim služim je dobar. Pokažemo Bogu da ga volimo načinom na kojim živimo. Radije malo trpi nego da propustiš priliku ugoditi Bogu. Bog gleda kako se ponašamo. Ne ogovaraj, ne kritiziraj druge. Imaj pobjedničko, a ne gubitničko razmišljanje. Misli život, govori život. Discipliniraj svoj um. Vjeru Isus će pridonijeti da sve ispadne dobro. Nemoj kukati kad naleti loša situacija. Vjeruj Bogu, pokaži da mu vjeruješ svojim govorom, svojim djelom. Uživaj u njegovoj ljubavi. Usredotoči misli na stvari koje ćete izgraditi, uzdići.
Vjeruj da te Bog voli. Kad promjeniš misli, promijenit će se i tvoje ponašanje. I zaustavlja pogled ni pred kojim čovjekom i ne pred čijom ljepotom. Divi se samo Bogu. U dan kuše ostani vjeran. Jer nije nevolja ono što proslavlja Boga, već naš stav u vrijeme nevolje. Zbog njegove vjernosti. Voli ga. On je sve. Živi ono što Bog želi, a ne po vlastitim osjećajima i željama. Trpi u tijelu i šuti. Ustraju dobru. Jer onaj tko ne ustraju dobru, ko se odvaja od Boga, ko korača putima zla, biti će sječen ako se ne pokaje. Vjeruj, Bog je sve. On te voli. Biraj život.